Kako spojiti zabavu I učenje? Mogu li učitelji zabavljati se? Daj 5, uđi u SMIB dosije. Baš fore tekstovi. Šari nam svoje radove I učite radove svojih prijatelja. Brojne igrice I crtići. Pretplati se na časopis SMIB. Svaki pretplatnik dobiva dar. Olovku sa vikilicu. Sudjeluju u brojnim nagradnim igrama. Više informacija potraži kod učiteljice I učitelja u školi. Mogu li ja? Naravno. Daj 5, uđi u SMIB svijet. Pretplati se I ti.